Starica Fata Korić je u inat mnogim teškoćama od djetinjstva nastupala na pozornicama koje su joj podarile dugovječnost i zdravlje. Moj otac je bio jako kulturno uzdignut. Mene je od 16 godina vodio na primim prvu ulogu u jednom društvu. Rasemin Sevda zvalo se, koja je bila protkana pjesmom. I ja sam tad cijelo vrijeme, dok je trajao taj komad, ja sam stalno pjevala. Međutim, poslije je došao, tad smo bili, hor je bio je Amlija Mujađić. Poslije je onda došao gospodin Branko Smiljanić, naš veliki prijatelj, oca mog veliki drug, jer je Banja Lučanin, koji je moj otac. Onda on imao svoju pjesmu. Uvijek mu je bila pjesma Okreni se niš Đul Baštu. I kad sam Gulja naišla ili dođem na hor, on dođe meni i kaže hajde samo malo Fato na uho, molim te. A onda on mene izgrdi, izljubi i tako sam sretan. Eto tako, to su ti. Još pjesme sam sve znala. Ja ne znam koliko pjesama, već ja znam je. Fata voli društvo jer uvijek ima o čemu razgovarati, izuzev jedne teme. Uvijek. Kad mi Gotko dođe, kaže otišao sam pun sreće i pun elana i radosti i tako. Eto šta ja znam. Ne volim zamarati. Mene, na primjer, dođe žena i pođu primjeti u bolestu. Rekao, ovo nije ambulanta, hajmo pjevati. Oj, vrba, su vodomutna, ponesi mi jade moje. Prvu glumačku ulogu ova krepka starica imala je u 16. godini u predstavi Rasemin Sevdah. Prva sam glumca, kako ono kažu, amater. Glumila sam, ne znam koliko, od Hasanaginice, Rasemin Sevda, raspadanje, otkako je Banja Luka postala, ma ne znam još koliko nisam, ne mogu se više ni sjetiti. Svugdje sam igrala glavne uloge. Omar za naćama, e tako. I sve to, a uvijek uz to sam ispjevala. Fata Korić je nastupala i sa poznatim muzičarima i pjevačima. Ona ističe harmonikaša Branka Petkovića i pjevača Milu Bogunovića sa kojima je snimala za arhiv Radio Sarajeva.